Evo, htjeli bi se osvrnuti na najnovije podatke Državnog zavoda za statistiku kojom inflacija u Republici Hrvatskoj u zadnjih 12 mjeseci je prešla dvoznamenkastu brojku, odnosno 10,9%. Ono što posebice zabrinjava je drastičan rast cijena prehrambenih proizvoda i bezalkoholnog pića od čak 15%, što naravno niti mirovine, niti plaće naših građana ne prate. Tražimo hitnu intervenciju države, prvenstveno u smanjenje cijena goriva, jer je gorivo prikazano u cijenama svih finalnih roba i usluga. I upravo zbog toga nam se i događa ova situacija i mislim da se država mora dodatno intervenirati i na taj način osigurati da gorivo ne ide iznad 11 kuna po litri. Također smatramo i apeliramo da je u ovom trenutku suludo ulaziti u eurozonu. Znači, ulaskom u eurozonu inflacija će drastično rasti. Bojim se da će inflacija vrlo brzo preći i 15% na godišnjoj razini, što će biti katastrofalno za naše sugrađane. I mi smo jedina država koja u ovakvom neizvjesnom financijskom razdoblju ulazi u eurozonu. Apsolutno smo za odgađanje uvođenja eura u ovom trenutku, jer je to uistinu suludo i to će se obiti prvenstveno našim sugrađanima i doći do dodatnog pada životnog standarda, što će naravno onda rezultirati još jednim odljevom kućanstva iz Hrvatske, a mislim da Hrvatska u demografskom smislu još jedan val iseljavanja se više jednostavno ne može priuštiti. Apsolutno niti jedan valjani argument ne stoji da uđemo u ovom trenutku u eurozonu, posebice što već sada, prije dvojnog prikazivanja cijena, brojni ugostitelji zaokružuju cijene i dolazi do dodatnog rasta, nepotrebnog rasta cijena. Tako da apeliramo i zahtijevamo da se odgodi uvođenje eura, jer će euro prvenstveno se obiti i najviše će to osjetiti naši sugrađani u svakodnevnom životu. Imaćete prosječnu mirovinu od nekih 300-350 eura, a samo za kruh će umirovljenici na mjesečnoj razini izdvajati više od 10% svoje mirovine. To samo pokazuje kakav je standard naših građana i što je najgore, on je u daljem padu. Hrvatska je nažalost tone spiralno u jednu gospodarsku krizu i teško da će ovim dosadašnjim mjerama se uspjeti ublažiti pad standarda naših građana. Znači, hitna intervencija u cijene goriva i odgađanje eura dok se financijska situacija u cjelokupnoj EU ne stabilizira. Prije svega, htjeli smo upozoriti, kao što je kolega Pavlićek već napomenuo, Vlada Republike Hrvatske do sada je bila toliko pasivna da smo došli do ove situacije. Upozoravali smo na probleme oko europodručja, stagflacije koja je bila aktualna još i prošle godine u jesen. Mnogi ekonomisti i stručnjaci su upozoravali na ove probleme. Hrvatska vlada se oglušila na to. Vrijeme je da priznaju svoju grešku, da isprave svoje pogreške koje su sada napravili i da aktiviraju se, da ne budu toliko pasivni u mjerama koje donose. Možemo čuti vladu i predsjednika vlade kako se hvale svojim uspjesima u podizanju plaća, mirovina i sličnih statistika, no današnje ove statistike koje su izašle sasvim jasno pokazuju da sva ta povećanja minimalna koja su se događala mirovinama neće apsolutno ništa značiti zato što će inflacija sve to pojesti. Također želimo upozoriti na sve one koji danas upozoravaju na eurozonu. Trebali su upozoravati kad smo i mi prošle godine skupljali potpise, gdje smo skupili 320.000 potpisa za raspisivanje referenduma. Hrvatska vlada se oglušila na te potpise, a sasvim je jasno nakon izlaska popisa stanovništva. Znači, nakon izlaska popisa stanovništva, sasvim je jasno da smo imali dovoljan broj potpisa za raspisivanje referenduma. Nažalost, bili smo pod uvjetima, odnosno pod onim ograničenjima birokratskima, da nismo mogli provesti raspisivanje referenduma, ali svakako smatramo da bi hrvatski narod trebalo pitati i po ovom pitanju. Hvala. Evo, samo bih to htjeli napomenuti, znači, danas brojne političke opcije imaju takozvanu naknadnu pamet.
I danas su i brojni sa lijevog političkog spektra protiv ulaska u eurozonu, odnosno njegovog odgađanja, kada su imali mogućnost, kada su imali priliku dati potporu referendumu koje smo mi inicirali, odnosno prikupljanju potpisa za zadržavanje hrvatske kune, su se oglušili. Danas, kad je voda došla do grla, sada svi govore o tome da nismo spremni za eurozonu, a kada je to trebalo raditi na terenu i tražiti potporu naših sugrađana, onda, nažalost, smo mi kao suverenisti gotovo ostali usamljeni. Evo, otvorili smo za neka pitanja koje još ima.